drugovi, drugarice, građani Prijedora. Poštovani predsjedniče SDP-a, profesora dr. Zlatko Lagundžija, poštovani premijeru Federacije Bosne i Hercegovine Nemire Nikšiću, gospodine Suljkanoviću, potpredsjedniče entiteta Republika Srpska, gospodine Đapo i ostali uvaženi gosti. Izuzetno mi je čast da vam se mogu obratiti kao nosilac liste za Narodnu skupštinu Republike Srpske u ime kandidata na ovoj listi i u svoje lično ime. Ukoliko budem dobila povjerenje glasača na predstojećim izborima 12. oktobra, svoje aktivnosti ću usmjeriti na nekoliko oblasti kako bi građani Prijedora, odnosno regije Republike Srpske i Bosne i Hercegovine živjeli boljim životem. Prije svega ću pokrenuti inicijativu u Narodnoj skupštini Republike Srpske za donošenje zakona o oduzimanju nezakonito stečene imovine te zakonu o suzbijanju korupcije i kriminala kako bi se i u RS-u izgradio snažan zakonodavni okvir za otkrivanje i sankcionisanje korupcije i kriminala kao i oduzimanje nezakonito stečene imovine. Urađeno u Federaciji Bosne i Hercegovine sa premijerom Nemirom Nikšićem na čelu i to treba usvojiti i kopirati u Republiku Srpsku. Neminovna je revizija privatizacije sa svim pravnim posljedicama jer je loša privatizacija uništila mnoga preduzeća i radnici su ostali bez posla. Smatram da je u oblasti zdravstva u RS-u neophodno prije svega izvršiti reviziju svih ugovora oko nabavke medicinske opreme gdje je bilo špekulacija, a zatim insistirati na osiguranju minimalnog paketa primarne zdravstvene zaštite za sve građane RS-a bez obzira na njihov socijalni status. Podržavanjem privatnog sektora u medicini dobit će se izuzetan korektiv za javno zdravstvo i njihov rad. Smatram da je neophodno smanjiti poreze na lijekove kako bi bili dostupni građanima svim zajedno. Reforma zdravstvenog sistema u Bosni i Hercegovini je neminovna i ona će dovesti do centralizacije ove oblasti i potrebnog liječenja u cijeloj državi, što je važno za pacijente iz oba entiteta. Treba stvoriti zajednički zdravstveni fond u kojem bi se vodio jedinstven zdravstveni registar svih osiguranika, kao i izdavanje elektronske zdravstvene kartice kako bi zdravstvo bilo zastupljeno, da bi građani mogli da se liječe u čitavoj našoj Bosni i Hercegovini, a ne da idu u druge države kao što je Srbija na primjer. Socijalna sigurnost građana u RS-u je upitna i nije u svim dijelovima identična. Neophodno je stvoriti fondove koji će garantovati osnovna i proširena socijalna prava, dječji doplatak za svu djecu u RS-u i porodiljski dopust u skladu sa Europskim konvencijama o pravima žena i djece. Dosadašnja podijeljenost nadležnosti i neujednačena pravda dovode do pravne nesigurnosti i diskriminacije žena u Republici Srpskoj i ja ću se boriti za prava žena u Republici Srpskoj. Zapošljavanje je osnovno ljudsko pravo, a ona je sada krši se na svim nivoima. Predlagač će podržavati sve zakonske akte koji daju šansu za rješavanje problema nezaposlenosti mladih ljudi i olakšice za investitore kako bi oni lakše zapošljavali našu mladu generaciju. Penzioneri i stare osobe su u grupi socijalno isključenih osoba, što traži posebne mjere i aktivnosti za ovu populaciju. Osim penzionera i studenti su socijalna grupa čije probleme možemo rješavati kroz dva segmenta. Reformu obrazovnog sistema i poboljšanje standarda studenata. Obećavam, a dobije naše glasove, da ću svoju izbornu jedinicu iskreno i korektno zastupati u Narodnoj skupštini Republike Srpske, da ne bude favorizovanja pojedinih gradova, kao što je sad to u pitanju, kad Prijedora kao našeg glavnog grada u regiji i naših gradova koji su izborni jedinici 1, nema nigdje u Banja Luci. Tamo postoje Laktaš i Srbac, Banja Luka i sve ostale. Ja želim da u zgradu Vlade Republike Srpske ulaze studenti, djeca i zaposleni da budu iz regije Prijedor. I da ću se boriti to na prvoj sjednici
novoizabrane vlade odmah ustati i reći. Po svakoj tački dnevnog reda ćemo se pripremati i diskutovati, a borit ću se za rješavanje problema na način kako je to naša SDP partija predložila u manifestu, kojega su pisali najveći stručnjaci iz oblasti prava, ekonomije, zdravstva, obrazovanja, rada i socijalne politike, NATO i evropskih integracija. Kada se na ovaj način budu osvajale odluku Narodne skupštine Republike Srpske, naša regija predno će biti uspješna i prosperitetna regija Bosne i Hercegovine, a njeni stanovnici će imati bolji kvalitet života. Do pobjede ujedinjeni!